Riječ je o ugovoru kojim se USAID obvezuje podržavati aktivnosti međureligijskog vijeća vezane za suzbijanje govora mržnje i napada na religijske objekte s posebnim naglaskom na mlade ljude. Događaj je započeo zajedničkom molitvom koju su predvodili predstavnici četiri tradicionalne religije u Bosni i Hercegovini, a potom je predsjedatelj Skupštine međureligijskog vijeća Jakob Finci potpisao ugovor sa zamjenicom glavnog direktora USAID-a Bonnie Glick. Opširnije u izjavama koje smo zabilježili. A jasno je da bez razumijevanja teško da ima uspješnog i sretnog života za sviju. Zaista ste uložili mnogo truda kako biste radili na edukaciji i stvaranju zakona i kako biste uključili i mlade u sve ove procese. Ovom događaju je nazočio veliki broj ljudi. Tu je bio nazočan i američki veleposlanik u Bosni i Hercegovini, Eric Nelson. Tu su bili i članovi američke delegacije iz Vašingtona, zatim pripadnici različitih religijskih zajednica u Bosni i Hercegovini i članovi međureligijskog vijeća.